Poštovani gledatelji, 18. sati, pratite središnje vijesti za Z1 televizije. Evo što smo danas izdvojili za vas. Peđa Grbin pozvao sve građane na prosvjed iduću subotu. O zabrani rada nedjeljom razgovaramo s predstavnikom udruge malih obrtnika. Posjetili smo manifestaciju Žive slike. Pred Barakudama susret osmine finala na svjetskom prvenstvu. Teška prometna nesreća dogodila se noćas u Ilici. Na radnika čistoće, dok se nalazio na stražnjoj stepenici teretnog vozila, naletio automobil kojim je upravljao vozač pod utjecajem alkohola od 1,58 promila. 58-godišnji radnik ostao je priklješten između dva vozila te su ga morali izvlačiti vatrogasci. Utvrđeno je da je teško ozlijeđen te je prevezen u KBC Sestre Milosrdnice. Za tjedan dana će se na Markovu trgu održati prosvjed koji organiziraju oporbene stranke s lijevog spektra. Predsjednik SDP-a Peđa Grbin pozvao je građane da dođu na prosvjed na kojem će se, između ostalog, tražiti da se odmah raspišu parlamentarni izbori. Da stanovnici Hrvatske žive u strahu, smatra prvi čovjek SDP-a, pa objašnjava zašto. Doista strah za njihovu slobodu. I ako mi pogledamo što se događa u zadnja dva mjeseca u Hrvatskoj, bit će vam jasno i zašto. Imamo s jedne strane aferu Mreža, gdje se novcem iz državnog proračuna pokušavalo podmititi neke medije. Nakon toga imamo Lex AP, kojim se druge medije koje ne možeš kupiti i novinare koji ne žele šutjeti, pokušava ušutkati. A onda je nakon svega toga došao Turudić. Grbin naglašava da se protekloga tjedna u Saboru mogle čuti otvorene prijetnje o uhićenjima, pa nastavlja. Hrvatska se promijenila, ali nisu se promijenili ljudi ove zemlje. Promijenili su se oni koji su na njenom čelu, zato što su napokon pokazali svoje pravo lice, svoje pravo ja. I tome je potrebno reći dosta. I zato nećemo više stati na ovakvim druženjima i razgovorima sa građanima, moramo napraviti puno više od toga. Sljedeću subotu u 11 sati zovemo sve građane Zagreba, sve građane Hrvatske da dođu na Trg Svetog Marka i da nas podrže u prosvjedu gdje tražimo dvije stvari. Prvo, dosta mraku, korupciji, kriminalu, pljački, i drugo, idemo odmah na izbore. Jer se ovo stanje u Hrvatskoj bez izbora promijeniti ne može. No ljevica ipak smatra da se nešto može promijeniti, pa iduću subotu organiziraju prosvjed na Markovu trgu. Tamo neće biti članovi Mosta i Domovinskog pokreta koji okupljanje nazivaju lijevim predizbornim skupom. A prosvjed je na Markovom trgu prije svega iz simboličkih razloga. Jer u ovom trenutku problemi ove zemlje ne dolaze sa Trga bana Jelačića. Oni dolaze sa Markovog trga. Sa jedne, sa druge, a Boga mi i sa treće strane, pritom ne mislim na crkvu. Grbin je ponovio da su vrata za koaliciju svima otvorena, pa se nameće pitanje vrijedi li to i za bivše SDP-ovce koje je osobno izbacio iz stranke, a koji su sada dio socijaldemokrata. Da o tome u ovom trenutku ne razgovaramo, možda će doći vrijeme za to, možda neće. Ne mogu vam sada odgovoriti, ja ne želim vas povlačiti za nos. A Grbin kao jedino rješenje za bolju Hrvatsku vidi novu vladu bez Andreja Plenkovića. Ustavni sud je ovoga tjedna odlučio da odluka o zabrani rada nedjeljom i dalje ostaje na snazi. Iako je 2004. pa 2009. godine taj isti sud srušio odluku o neradnoj nedjelji, sada su prihvatili vladino obrazloženje da je cilj postizanje ravnoteže između privatnog i poslovnog života građana, osiguranje i omogućavanje kvalitete i funkcioniranje radnika te gospodarski napredak. S ovom odlukom mnogi nisu zadovoljni, a među njima i Udruga trgovaca i obrta hrvatskih proizvoda i suvenira, čiji je predstavnik Bruno Širok danas s nama. Dobar večer i dobrodošli. Dobar večer vama i vašim gledateljima. Za početak, kako vi gledate na ovu odluku Ustavnog suda? Gledajte, mi smo se svi nadali, znali smo da nemamo puno šanse, ali nadali smo se da će ipak i treći puta pasti odluka, ali međutim, nažalost, nije. Čujete li se međusobno u udruzi i sa drugim trgovcima, obrtnicima, kakve su reakcije? Pa svi smo razočarani jer mislili smo da su institucije shvatile u kojima smo mi problemima sa tim zakonom, tim neradnim nedjeljama.
Vi ste vlasnik suvenirnice u centru Zagreba. Što ovo konkretno znači za vas? Znamo da je nekako Zagrebu aktivan cjelogodišnji turizam. Dakle, vama je dosta teško odabrati tih 16 nedjelja kada ćete biti otvoreni. Pa, nama je gotovo nemoguće izabrati koji 16 nedjelja, jer imate Zagreb je cjelogodišnji turizam. Turista, istina Bog, ima manje sada nego u ljeti za advent i to, ali je nemoguće tih 16 nedjelja. To je možda bilo prošle godine nekako moguće kad je na pola godine pao zakon. Ali ove godine, znači od 52 radne nedjelje, 12 blagdana, to nam je 52, kad odbijete tih 16, ostane vam 36 i 12, 48 radnih dana mi gubimo. Što je užasno puno, ne samo za nama u Zagrebu, nego i na moru i u cijeloj zemlji ko se bavi našim djelatnostima, to je strašan udarac na naše poslovanje. Upravo to sam htjela pitati, što to znači za vaše poslovanje i zapravo imate li možda neki podatak koliko prometa zapravo inače ste ostvarivali nedjeljom? Koliki je to udarac? Gledajte, prošla godina je bila, nije bilo moguće realno sagledati koliko će biti i gubici, ali su se već osjetili cirka do nekih 5-10% na prometu u tom periodu. Ali ove godine će to biti još značajnije i još više, jer mi radimo takav posao gdje zavisimo, nama su nedjelje udarni dani, neke nedjelje. Jer turisti koji nama, želimo biti turistička zemlja, međutim po ovom zakonu ne vidim da ćemo biti previše, jer turisti nama koji dolazimo, koji imamo te male obiteljske trgovine, suvenirnice, cvjećarne, tabako šopove, turisti dolaze i izmjene turista su ili vikendom ili nedjeljom. Prvi primjer vam je sad koji će najveći, jedan od problema gdje ćemo svi osjetiti, će biti za Uskrs. Uskrs je u nedjelju, uskršnji ponedjeljak je, znači ponedjeljak, dva dana su neradna, a turisti dođu na tri dana ili eventualno četiri. I šta će oni raditi sa dva dana? To ne razumijem uopće, niko od nas ne razumije taj zakon koji je donešen. Kakva su iskustva iz inozemstva? Kako tamo funkcioniraju ovakve stvari? Gledajte, mi po našim nekim informacijama, po našim iskustvima, manje više svi smo putovali negdje po vani, što se tiče suvenirnica, malih trgovina, tabaka, u užim centrima, nisam ja sad išao van užeg centra, nek sam se, i turisti hodaju, ideš i ti, svi rade. Svi rade. Mediteranske zemlje, hoćete Španjolsku, Grčku, Italiju, Tursku, svi rade. Austrija, svi rade. Rade u centru. To isto kod nas skijalištima. Sad Austrijanci imaju isto neradne nedjelje. Sada kažu turistima koji dođu skijati, e sad nedjeljom ne možeš ništa ni kupiti u dućanu, pa moraju raditi. Jer moraš uslugu, ako ti zoveš turistu da posjeti tvoju zemlju, onda mu moraš i adekvatno pružiti mu uslugu. A da neko nedjeljom ne može ništa kupiti, to je nonsens. To ja nisam čuo nigdje na svijetu da se dešava. Što iz vašeg iskustva kažu radnici o ovoj odluci? Zapravo, jesu oni voljni raditi nedjeljama, naravno, ako ih se za to adekvatno plati? Gledajte, moja iskustva su da radnici hoće raditi nedjeljom. Normalno treba i njima pružati adekvatnu nadoknadu koja je sad 50%. To je neka minimalna 50%. Kod naših članova ima se i nešto više, kako kod koga, ali to je minimalno 50%. S tim da u mom recimo slučaju ja im dajem i mnogi drugi koliko sam razgovarao sa svojim kolegama, jedan radni dan u tjednu da se izaberu koji su slobodni. I ljudima to paše iz razloga što nedjeljom ti ne možeš ići zubaru, ne možeš ići doktoru, ne možeš ići u školu za dijete pitati, ne možeš 100 stvari obaviti nedjeljom, jer nedjelja ništa ne radi. Onda se ljudi izaberu u dogovoru, niko im ne određuje, hoćeš biti ponedjeljak ili srijeda, slobodan dan. I što mislim da je to logično, da ljudi imaju jedan slobodan za sebe dan. Je li ovom odlukom možda ugrožen opstanak mnogih malih trgovina, obrta, suvenirnica? Ugrožen je skoro svima. Nije samo obrtima, suvenirnicama, nego i OPG-ovima, jer puno OPG-ova u Hrvatskoj radi baš za suvenirnice gdje se prodaju i njihovi proizvodi. Hoćete od kozmetičkih, sapuna, rakija, medova. Vrlo je široka lepeza tih proizvoda. I oni će biti pogođeni.
tim nedeljama, a mi da opće ni ne znamo još kaj bi nam se desilo. Jeste li možda donijeli neki okvirni plan kojih 16 nedelja biste izabrali u ovoj godini ili niste se još uspjeli? Nismo jer smo se nadali smo se da će Ustavni sud donijeti pozitivnu odluku, međutim, kako se to nije desilo, morat ćemo se sad u hodu nekako neke planove napraviti, a nemamo još ni neke jasne ideje, da vam budem iskren. Uopće kako odrediti 16. Vidimo da će se oporba okupiti na Markovu trgu. Sad su prosvjedovali i školski sindikati. Imate li vi možda ideju o tako nekom djelovanju? Gledajte, što se tiče nekih prosvjeda, ni nam je uopće sad u planu ni da se svrstavamo uz neke političke te skupine. Mi imamo naš posao, nas samo posao zanima. Mi smo naučili raditi nedjeljama i blagdanima u svim sistemima. Samo mi je jasno sad zašto je donesen taj zakon koji nam se sad ne omogućava pravo na rad koji je vezan uz našu egzistenciju, nas, naših obitelji, a samim time i društvo u cjelini ima koristi ako i mi bi radili, znači iz lokalne samouprave i država ubire davanja, poreze, prireze, ne znam sve šta iz naših dohodaka koje mi ostvarujemo. Tako da nam nije jasno zašto se država odriče tog dijela prihoda koji bi mogla bez problema naplatiti. Rekla sam u vašem predstavljanju da ste dopredsjednik Udruge trgovaca i obrta hrvatskih proizvoda i suvenira. Možete nam nešto reći o toj udruzi? Prošle godine ste se registrirali, je li tako? Koliko vas se okupilo u njoj? Gledajte, mi smo se prošle godine na nekolicinu inicijative, nekolicine nas, osnivačku skupštinu smo imali u 11. mjesecu. Jer smo vidjeli da problemi će nastati tek u ovoj godini i vidjeli smo da ne možemo sami. Pojedinci su pokušavali pisati dopise ministarstvima, kontaktirati, davati izjave, ali se vidjelo da tog nema koristi. I onda kad su ljudi sve više i više ljudi shvatilo da ćemo ući u velike probleme, jer u Hrvatskoj naša neka procjena je oko iznad 5000 ima što obrta, što malih trgovina, što ako ne i više, to je onako slobodna procjena. Tako da bit će problema za sve, a mi smo sad radimo na učlanjivanju, cirka imamo sada preko 300 članova, a radi se i dalje, znači ljudi na terenu će raditi da nas bude što više i da nas malo institucije, pogotovo Ministarstvo gospodarstva, Ministarstvo turizma, danas prihvati i shvati koji su problemi, pa u nekoj zajedničkoj sinergiji i sastanku da probamo riješiti, da ne ode to predaleko. Jer će propasti puno OPG-ova, propast će malih trgovina, već sad je propada. Tako da pokušamo iznaći nekog načina da se malo izmijeni taj zakon, jer neki zemlje u našem susjedstvu su shvatile nakon par godina da zakon nije dobar. I oni su sad radi na izmjenama. Tako da i mi ćemo probati u tom smjeru nekako da, jer mislim da je ovo stanje nije dobro za nikoga. Pratit ćemo i dalje naravno ovu situaciju. Sretno u daljem radu i hvala na gostovanju. Hvala lijepo vama. Jučerašnji pad skele u Petrinskoj ulici nije jedini takav slučaj koji se u zadnje vrijeme dogodio u metropoli. Prisjetimo se sabnog svibnja prošle godine i urušavanja dijela zgrade Muzeja za umjetnost i obrt. Srećom, svi ti događaji prošli su bez ozlijeđenih osoba, a mi smo naše sugrađane upitali koliko se sigurno osjećaju dok hodaju ulicama metropole. Osjećate li se sigurno dok šećete Zagrebom? Da, zašto ne? Jutro je pala skela u Petrinskoj. Pa, događa se svašta. Kako ste zadovoljni sa dinamikom obnove nakon potresa? Nikako, ali šta je tu? 4 godine. Ha, gledajte. Lako, ali ide. Ozbiljan posao. Živimo u centru cijeli život, tako. Živimo s opasnošću, recimo. Što mi se obnovi? Kako je dinamika? Loša. Ali nije 4 godine, 34 godine je loša, tako da. Valjda će biti bolje. Osjećate li se sigurno u gradu Zagrebu? Da. Jučer je pala skela u Petrinskoj, što mislite o tome? Takve stvari se događaju. Možda sad nešto padne na mene, ali nadam se da neće. Ne do bog. Evo, što mislite o dinamici obnove? Prošle skoro 4 godine. I sve najgore. Može to malo brže?
trebalo bi svakako. A jedna jedina skela i nikome ništa. Eto, hvala Bogu, nikome ništa. Ali treba vidjeti tko im daje dozvole i lijepo kaznite ljude i čovjeku platiti štetu za auto i precrpljeni strah. Događaju se čuda u Zagrebu. Nažalost, no ne možemo izbjeći. Što mislite o dinamici obnove? Razočarajuće, moram reći. 4 godine? Da. Hoće li to možda ubrzo i krenuti nekako? Mislim istim tempom. Prema mogućnostima mislim da nažalost ne možemo očekivati puno brže. Prešli smo na drugu stranu ulica. Eto. Što mislite o dinamici obnove? Evo, skoro 4 godine je prošlo. Pa dosta sporo. Osjećate li se vi sigurno dok šećete gradom? Ne. Jeste čuli jučer je pala skela u Petrinjskoj? Što mislite o tome? Niš posebno. To je kako se rade danas osiguranje i vodi se računa o nekim stvarima koje se grade da se ne pridržavaju propisa. Nadzorni inženjer je trebalo vidjeti da skela nije dobro napravljena. Jer ne mre pasti samo od sebe ako nije dobro postavljena. Mislite da njih neko opće i provjerava? Pa, postoji nadzorni inženjer koji bi trebali provjeravati. Sporo, reklo bi se da se sporo obnavlja, ali budući da je puno oštećenih zgrada i puno toga, nije lagano tehnički obaviti sve. Možemo pričati svašta da je sporo i ne znam, ali treba tehnike imati, treba imati ljudi, treba imati poduzeća i tako dalje. I ove godine je Muzej grada Zagreba priredio edukativnu manifestaciju Žive slike. Više od 2 desetljeća zadnjeg vikenda Fašnika, i to po uzoru na slična događanja koja su u gradu priređivana krajem 19. stoljeća, muzej organizira druženje s mnogobrojnim povijesnim ličnostima našega grada. A s njima se družila i naša ekipa. Više od 60 povijesnih ličnosti ovog se vikenda druži s posjetiteljima u okviru edukativne manifestacije Žive slike u Muzeju grada Zagreba. Riječ je o programu koji muzej organizira od 2000. godine u zadnjem vikendu Fašnika, po uzoru na slična događanja koja su se u Zagrebu priređivala krajem 19. stoljeća. Program se temelji na konceptu oživljene povijesti, pa djelatnici muzeja, njegovi vanjski suradnici i prijatelji u prostoru stalnog postava u prvom licu tumače prošlost Zagreba. Ja sam ravnateljica najljepšeg muzeja u Zagrebu, Muzeja za umjetnost i obrt, koji se trenutno nalazi u obnovi. Mi smo, nažalost, već 3 godine zatvoreni za javnost od 1957. ali za 2 godine planiramo svečano otvorenje i mogu vam reći da naši najbolji kustosi rade na novom stalnom postavu, najbolji arhitekti. Evo, Mirko Benažić bit će zadužen za likovni postav. Grafički dizajner je naš mladi Ivan Picelj, odličan dizajner. Vjerujem da je pred njim lijepa budućnost. Tako da evo, sve vas pozivam kroz 2 godine na svečano otvorenje. Među ostalima u stalnom postaju Muzeja grada Zagreba s posjetiteljima razgovaraju povijesne događaje tumače kralj Bela IV., prvi zagrebački biskup Duh, crna kraljica Barbara Celjska, gradski sudac Adam Balog, parunica Ana Marija Rauh, izumitelj Slavoljub Benkala i drugi brojni likovi. Ja sam Barbara Celjska, među narodom poznata kao Crna kraljica, a moja danas priča je zapravo prava priča o Barbari Celjskoj, najbogatijoj i najutjecajnijoj ženoj kasnog srednjeg vijeka, koja je zbog toga postala meta ogovaranja. Ta ogovaranja i te legende o njoj su nažalost bile zapisane, to jest o meni, i te legende o meni su se širile kroz narod, a zapravo su daleko od istine, što dokazuju povjesničari koje me zadnjih 10 ljeća napokon proučavaju kak spada. Najbolja zagrebačka frizerka, kao što dobro znate, svi 1937. godine osvojila sam Grand Prix Pariza. Između 500 natjecatelja iz cijeloga svijeta proglašena sam najboljom. Natjecanje je trajalo 12 dana. Natjecali smo se u 9 različitih disciplina. Šišali smo i frizirali frizure kao što su dnevna frizura, večernja frizura, postiš i najzahtjevnija fantazija. Za fantaziju smo imali 45 minuta do sat vremena, a dio te frizure smo napravili, to je zapravo bila skulptura od kose, smo napravili prije natjecanja, a tijekom natjecanja smo je montirali na glavu. Zanimljivo je da sam tada bila jedina žena iz Hrvatske koja se natjecala, sa mnom su još bile i kolege Banić i Meznarić, dakle mi smo išli kao tim, inače mi frizeri smo bili izuzetno obrazovani. Tu su i likovi iz animiranih filmova, Profesor Baltazar i Crven kapica, prvi domaći animirani film u boji. Ove godine tu je i vođa seljačke bune Matija Gubec, crni Jack iz kultne serije TV Zagreba Smogovci, dizajnerica i umjetnica Oti Berger te Dražen Petrović.
Cure, čitajte, ne dajte se, dečki, čitajte, ne dajte se, izborite se za sebe i uvijek recite istinu. Ne budete dobro prošli u niti jednoj državi, a uvijek recite istinu. Ono kad ja prodam, to je stil. Ne prodam ja sad tu neki posebni predmet. To je od muzike, nakita, naočala, parfema. Ono kad vam prodam novi stil, novi ukus. To je to kad ja radim. Svake godine u suradnji sa stručnim osobljem i tumačem za znakovi jezik, program se prilagođava i posjetiteljima s posebnim potrebama. Manifestacija traje još sutra, kad se možete družiti s povijesnim ličnostima iz Posavskog muzeja Brežice. S gornjeg grada spuštamo se u Donji, točnije na Zrinjevac, koji su mnogi danas iskoristili za šetnju. Pogledajte što je snimio naš Robert Remenarić. Pred našim vaterpolistima je osmina finala svjetskog prvenstva u Dohi, protivnik je Kina, a pobjeda bi nam osim plasmana u dalje natjecanje donijela i nastup na olimpijskim igrama u Parizu, što je glavni cilj na ovom prvenstvu. Svoja razmišljanja o sutrašnjem protivniku podijelio je izbornik Ivica Tucak. Znamo da nam ta utakmica nosi i plasman. Ono što mi želimo to je daljnju nokaut fazu, ali ono što je najbitnije, plasman olimpijske igre. Mi smo rekli da nam je to prvenstveni cilj ovdje u Dohi. Protiv Kine, rekao sam ili Kina ili Brazil, evo ispostavili se da to Kina, negdje na iznenađenje svih. Respekt ozbiljem, respekt maksimalan koliko god možemo i što trebamo napraviti, ali ajmo biti ozbiljni i reći da smo apsolutni favoriti i da sve osim naše pobjede bi bilo, neću reći ravno katastrofi, ali iznenađenje stoljeća. Pripremio sam momke, vidite, imamo i tehnički i taktički trening. Ući ćemo naravno 100% kao da igramo protiv bilo kojeg protivnika, ne želimo se kockati s ničim, tako da vjerujem da ćemo odraditi to onako kako treba. Ja ono što želim je da u ovih 4, 5, 6 dana koliko smo imali do te četvrtfinalne utakmice koju već negdje vidimo i nemojte mi zamjeriti na tom, da se igrači prvenstveno malo odmore. Potrošnja je ogromna. U smislu toga da smo odigrali ne znam koliko utakmica u ovim danima koji su bili za nas, ali isto tako zadržavanje tog jednog pozitivnog
tonusa, rekao bih, jednog tonusa koji je neophodan za postizanje vrhunskog rezultata, pravog sportskog rezultata, jer bilo kakvo opuštanje, bilo kakvo podcjenjivanje te dovodi u jednu situaciju nekakve komfort zone koja, da sad ne ulazimo daleko, koja je pogubna za pravog sportaša. Prema tome, odmorite ove igrače koji su nosili malo veći teret. Jutro sam razgovarao sa Vrlićem, htio sam mu dati još dva dana odmora, ali on izrazio želju da igra, tako da je to već jedna sjajna vijest. Odmoriti igrače, ali zadržati tu pozitivnu tenziju koja je potrebna za ponavljanje postizanje vrhunskog rezultata. Meni je jako drago da su napravili to sa našim stručnim stožerom. Izbornik Kine je Ivan Asić, naš trener, moj suradnik u reprezentaciji 4 godine do Tamorija. Strašno mi je drago zbog njega i zbog Peze i svih tih ljudi koji su radili i rade sad u Kini. Na koncu konca to otvara nekakve nove puteve svim našim sportašima. To je jedna velika zemlja koja pokušava razviti vaterpolo. Daj Bože da u tome uspiju, ali naravno ne sutra protiv nas. Tako da, evo, rekao sam, mislim da smo apsolutni favoriti. Ući ćemo utakmicu 100%, to budete sigurni. Možda će biti malo muke, nećemo sigurno i oni se bore za olimpijske igre. Prema tome to treba poštovati i respektirati, ali da smo apsolutno bolja reprezentacija, to je svima jasno. Čini se da nam kraj tjedna donosi kišu. Detalji u nastavku. U Zagrebu će biti pretežno oblačno s kišom, vjetar slab do umjeren jugoistočni i južni. Najniža temperatura oko 10, a najviša dnevna između 13 i 15 stupnjeva Celzijusa. U ostatku Hrvatske promjenjivo oblačno s povremenom kišom. Na Jadranu i krajevima uz njega mjestimice obilnija oborina i lokalno praćena grmljavinom, osobito u Dalmaciji. Najmanje kiše bit će na istoku zemlje. Vjetar slab do umjeren jugoistočni i jugozapadni, većinom u gori i jak. Na moru će jako i olujno jugo i južni vjetar postupno slabjeti. Najprije na sjeveru, najniža jutarnja temperatura zraka između 8 i 13, najviša dnevna od 12 do 17 stupnjeva Celzijusa u Podunavlju i malo viša. Biometeorološke prilike na području Hrvatske bit će slične prethodnom danu. Pri tome će nepovoljan utjecaj vremena biti najviše izražen na krajnjem jugu, a najslabije na istoku zemlje. Zbog izražene južine praćene visokim temperaturama zraka za ovo doba godine, te na oblakom meteoropati se mogu žaliti na razdražljivost, umor, glavobolju i bolove na mjestima ranijih ozljeda. Kronični bolesnici će teže podnositi tegobe od kojih inače pate, pa savjetujemo izbjegavanje suvišnih napora. Stigli smo do kraja naših središnjih vijesti. Želimo vam ugodan ostatak vikenda. Hvala na pozornosti. Doviđenja.